van szükség. Köszönöm Für szépen. 1,5 Minuten jetzt Dubravka Šuica. Hvala vam lijepa, gospodine potpredsjedniče. Solidarnost i odgovornost su dvije glavne riječi, slažem se s mojim kolegom, bez toga ne možemo naprijed. Bila bi povijesna pogreška ako Europska unija ne bi uspjela upravljati ovim procesom, odnosno upravljati ovom krizom. Dakle, moramo imati solidarnost, ali prije svega odgovornost. Slažem se s postavljenim pitanjem bi li nam bilo bolje da živimo pojedinačno u svojim nacionalnim državama ili zajedno u Europskoj uniji. Mi smo se odlučili za Europsku uniju, želimo živjeti u Uniji i moramo rješavati probleme zajedno. U tome leži ključ, zajedno. Mi smo propise donijeli, sve propise imamo, međutim propisi se nažalost ne primjenjuju. Dakle, potrebno je primijeniti sve ono što smo već donijeli. Prije svega ovdje mislim na Grčku, treba osnažiti Grčku, treba osnažiti Europsku obalnu stražu o kojoj smo govorili, treba osnažiti agenciju i to je ključ problema. Trebamo se dogovoriti kako napuniti fond za Tursku, to je nešto o čemu govorimo već mjesecima, ali nikako da postanemo učinkoviti. I stoga apeliram na sve nas da o tome vodimo računa. Ne bismo mi danas uopće govorili o Brexitu ovdje. Brexit uopće ne bi postojao da se nisu dogodile migracije, da se nije dogodilo ono što je u svijetu. Znači, engleski to be or not to be, ja se nadam da smo sve bliže odgovoru na to pitanje nakon ovih pregovora između gospodina Camerona, Komisije i Vijeća i očekujemo da Vijeće preuzme leadership i da donesu odluku, a da ne ostanu zatvoreni u svoje uske nacionalne egoizme. Jetzt hören wir 2 Minuten den Kollegen Richard Corbett. Mr President, the proposed solution for the British question contains elements which are significant concessions by the other member states and also some